Don Juan, pozdrav studiju i režiji, kaže jedno delikatno pitanje. Čuo sam da u tim iscrpljujućim sportovima natjecatelji nerijetko dobiju rijetku stolicu tijekom natjecanja pa naprave pauzu i nastave dalje onako zatraskani. Kaže, to je pričao jedan triatlonac kod mene. Ima li takvih dogodovština u tvom sportu? Ako da, daj neku anegdotu. Pa ima, baš u Dohi je trčala jedna trkačica, mislim da čak Litva da je bila u pitanju. Jednostavno zbog te velike vrućine i vlage, naravno da tijelo drugačije radi i vjerojatno nije uspjela probaviti te ugljikohidrate koje je unijela u sebe. Jednostavno, ono, dogodilo se to što se dogodilo. Naravno, vi uz cijelu trasu utrke imate svakih nekoliko kilometara to i to je. I naravno, možete otići na WC kad hoćete. To je gubitak vremena, ali ako se dogodi takva situacija, naravno da ćete se poslužiti WC-om. I mislim da čak nije niti završila utrku, jer to kad vas uhvate probavne smetnje, to je stvarno strašno. Da, to je. Mislim da treba voditi računa, upravo ono što sam pričala, što se jede prije utrke i na dan utrke i na taj način nekako spriječiti to. Da, tu stvarno nutricionist igra važnu ulogu. Da, da, je. Izbaciti jednostavno vlakna i tako sve nekakve mliječne proizvode koje mogu izazvati probleme. Uh-huh.